ovoj temi razgovaramo s Danijelom Martinovićem iz udruge Dugine obitelji i sa Zrinkom Bojanić, odvjetnicom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Je li ovakvom odlukom Ustavnog suda sada rješena cijela ova dvojba? Vidjeli smo na jednom konkretnom primjeru kako to završava, je loptanje između centara za socijalnu skrb, ministarstvo, rješenja, odluke, žalbe, tužbe. Je li sada tome kraj? Je li sada ova odluka zaista će, mislim, Ustavni sud je naredio, ali znamo da u ovoj zemlji nekad ni odluke Ustavnog suda nisu sveto slovo na to. Pa mi bi rekli da je napokon riješena situacija. Bilo je tu jako dugo tog prepucavanja, bilo je tu jako puno nekakvih pokušaja interpretacija i čak bi rekao i nekakvih manipulacija u javnosti sa udomiteljstvo, posvajanje, pravo djece i tako dalje. Ovime je Ustavni sud jasno stavio točku na i i rekao o čemu se tu radi. Znači, jednostavno ne može se istospolnim parovima, ne može se LGBTI osobama uskratiti nekakva usluga samo zato što su oni drugačije seksualne orijentacije od heteroseksualnih. I to je to. Znači, to je ono što smo mi cijelo vrijeme govorili. Znači, mi smo donošenje Zakona o životnom partnerstvu govorili da jednostavno diskriminacije ne mora biti. Čak je i Ustavni sud i tada donio, kad se bila priča o referendumu o braku, takvu nekakvu formulaciju. Tako da evo, napokon nadamo se da je s ovime gotovo i da više nećemo morati dokazivati da su istospolni parovi u Hrvatskoj životni partneri, da trebaju imati jednaka prava kao i bračni drugovi. Naravno, životni partneri, konkretan slučaj, riječ je dakle o gospodi Šegoti Kožiću koji su podnijeli niz pravnih radnji. Je li sad za njih okončana i ta pravna bitka? U ovom konkretnom slučaju čuli smo i od predsjednika Ustavnog suda, dakle i ovaj konkretni centar za socijalnu skrb kao i svi ostali moraju postupati sukladno njihovoj odluci. Da li tu onda prestaju sve te tužbe, koji su nekakvi njihovi razmišljanje? Oni će, dali su jednu izjavu za naš središnji dnevnik u 18 sati, pa ćemo poslušati i njihovu reakciju. Sjećam se kada je bila odluka Upravnog suda, isto tako bilo radosti i neka vrsta olakšanja i onda smo zapravo shvatili poslije ove odluke Centra za socijalnu skrb koja je sve paralizirala i zapravo ostavila niz upitnika koje razriješi sada Ustavni sud. Pa oni su se, rekla bih, s pravom radovali kada je došla odluka Upravnog suda, s obzirom da se radi o sudu koji je dvije instance iznad Centra za socijalnu skrb i kao takav centar je bio dužan poštovati takvu odluku. To je u konačnici rekao danas i gospodin Šeparović kada je obrazlagao ovakvu odluku Ustavnog suda. Vjerojatno je i to na neki način požurilo Ustavni sud. Cijela ta zbrka koja je nastala je požurila Ustavni sud da donese ovakvu odluku. Ovakvom odlukom rekla bih da su presječene sve te nedoumice o bilo kakvim ovlastima koje bi centar imao za donošenje odluke protivne Upravnom sudu i oni jesu sad u postupku žalbe pred ministarstvom. Tako da je najvjerojatnije da će ministarstvo, odnosno najvjerojatnije, jednostavno ministarstvo mora kao i centar, kao i sudovi poštovati ovakvu odluku i tu nema dalje nikakve rasprave, nema nikakvih žalbi, nema nikakvih više nedoumica. To pitanje je sada definitivno riješeno. Da, ali je zanimljivo kada se cijeli slučaj odvijao, reakcija resorne ministrice koja je prvo dala za pravo Centru za socijalnu skrb, pa i ovom konkretnom centru, da su oni autonomni svojim odlukama. Malo je onda poslije ipak ublažila svoj stav, rekla da čekaju ta rješenja. I sad je ovako zanimljivo kako se donose odluke u Hrvatskoj. Dakle, kad je bila odluka Upravnog suda, nakon dva dana Centar za socijalnu skrb je donio rješenje koje zapravo stopira cijelu priču, a sada na to rješenje koje putuje iz Centra za socijalnu skrb do ministarstva vidimo da prolazi dosta vremena i kažem, danas je Ustavni sud možda presjekao i ubrzao cijelu priču. Pa je. Međutim, ono što je činjenica, ovo što prolazi ovoliko vremena u tom smislu formalnom upravnom postupku nije čudno. Postoji rok za žalbu, on teče toliko, spisi se kalendiraju, on se uzima u rad kad prođe rok za žalbu. Taj dio je relativno redovan. Međutim, ono što jest iznenađujuće je brzina kojom je doista Centar za socijalnu skrb tada donio odluku kojom je ponovo odbacio zahtjev Ive Šegote i Mladena Kožića za udomitelje. Dobro, koji je neki sad razumni rok da ministarstvo donese konačno rješenje s obzirom na ovu odluku Ustavnog suda? Vidimo da su tu nekakvi različiti komentari. U oporbi tvrde nemoj to što duže od tjedan dana trajati. Pa ako je centar mogao donijeti odluku u dva dana, takvu odluku naravno može donijeti i ministarstvo. To je stranica teksta, niti toliko, i uputiti i otpremiti već sutra. To ne postoji prepreka ako je žalba već predana. Međutim, formalno oni imaju duži rok, 60 dana, da takvu odluku donesu. Mislite da će biti otezanja?
Nadam se da neće. Uh-huh. Gospodine Martinoviću, sjećam se kada smo zapravo razgovarali o odluci Upravnog suda, čini mi se da to bilo u prosincu, da ste vi rekli da imate pozitivne iskustva sa centrima za socijalnu skrb, da manje više oni imaju, razumije dobro i zakone i nije bilo nikakvih problema ni u propitivanju mogu li životni partneri ili neko koji je gej zapravo udomiti dijete. Tu nema problema. Onda vidimo ovo postupanje jednog centra za socijalnu skrb, što uvijek postavlja pitanje kompetencije osoba koje rade u tim centrima. Mogu li oni donositi odluke na pravi način? Može li ovaj jedan centar biti neki primjer tih nekakvih mogućih krivih tumačenja, zloporabe, slično? Pa zapravo je problem u tome što mi ne znamo što se dogodilo. Znači, mi ne možemo reći, mi samo dobijemo mladen Ivo, mislim i mi kad smo vidjeli tu odluku, znači vidjeli smo da su oni odbijeni, nije bilo obrazloženja osim toga da su oni rekli da je mišljenje Upravnog suda krivo, sud ne poznaje zakone i tako dalje, ali nije bilo nekakve sad rasprave u tome zašto oni to točno misle, nego oni samo se ne slažu. Ravnateljica potpisuje tu odluku koji sve druge odluke. Znači opet nije, ravnateljica je tu, ona mora to potpisati. Mi ne možemo znati zapravo da li je to netko u ministarstvu odlučio, da li je to netko odlučio u centru, da li je to ravnateljica. Ravnateljica je odgovorna osoba i zbog toga je sad ova priča sa tim kaznenim prijavama protiv nje i tako dalje, ali mi stvarno ne možemo znati kako to funkcionira. Zato što opet znamo da kod nekih stvari ministarstvo ipak odlučuje, pa onda samo centri to provode. Nekada može biti jedna osoba u centru koja vam može blokirati cijeli vaš proces i onda se opet vi žalite na rad centra i tako dalje. Ovdje mi jednostavno nemamo informacije. To isto mislim problem te neke na transparentnosti sustava, gdje mi zapravo ne znamo što se tu točno dogodilo. Da. Da, što se tiče samog zakona o udomiteljstvu, vidjeli smo Ustavni sud je mišljen da nije protuustavan, ali je odredba koja uopće zapravo ne sadrži, nije dio zakona. HDZ, danas smo u objašnjenju, čuli smo od predsjednika njihovog kluba u Saboru, kao jasno izražen stav da udomitelji, životni partneri ne mogu biti udomitelji. S druge strane, Ustavni sud je zapravo odlučivao nešto što nije dio zakona, a što se temelje na nekakvim određenim diskriminacijama prema toj skupini. Pa Ustavni sud je ovakvom odlukom donio određeni presedan gdje je nije vratio zakon na Saboru pa da se dopunjava, pa da se to mijenja, pa dao rok, pa kad prođe rok ništa se ne dogodi. Ustavni sud je na ovaj način jednostavno presjekao, rekao to je tako, bez obzira što to formalno ne piše u tom zakonu, to zapravo piše, dužni ste uzeti u obzir sve zakone, dužni ste i zapravo je naredio upravo i svim, ne samo sudovima, nego i budućim zakonodavcima kako trebaju sagledavati cjelokupnu sliku. I zapravo je u tom kontekstu potpuno nebitno što kaže predsjednik kluba Sabora, saborskog kluba HDZ-a ili bilo koji drugi političar. Formalno, to je stvarno nebitno. Potpuno je nebitno što oni misle, kako oni osjećaju, što oni misle je li to podobno za djecu ili nije podobno za djecu. To je potpuno irelevantno jer je formalno stajalište Ustavnog suda kao najviše instance da o tome više nema razgovora. Što se tiče pravnih posljedica ovakve odluke Ustavnog suda, vidjeli smo u oporbi Peđa Grbin kaže imat će dalekosežne posljedice za neka druga područja. Je li to tome tako? Je li ovo zapravo i sami kažete presedanski slučaj koji bi se mogao preslikati i na neka druga prava kada su u pitanju LGBT osoba? Pa presedanski slučaj prvenstveno u smislu načina odlučivanja Ustavnog suda i da pače bilo bi dobro da Ustavni sud i u buduće na takav način možda razmisli i rješavati neke probleme koji se već dugo vuku. A što se tiče samih LGBT i osoba, da, na jedan način može se smatrati da je Ustavni sud onim posljednjim paragrafom tog objašnjenja jasno rekao da je svako ko provodi zakone dužan uzeti u obzir cjelokupnu sliku i u buduće odlučivati bez intervencije Ustavnog suda. U tom smislu. Mm-hmm. Međuvremenu stigao je odgovor iz ministarstva, resornog ministarstva socijalne skrbi, odnosno obitelji i demografije. Poslušat ćemo, odnosno pročitat ćemo što je to točno iskomentirala ministrica Bedeković u ovom priopćenju. Dakle, ona kaže, Ustavni sud danas se javno očitovao u vezi odredbi zakona o udomiteljstvu, a predsjednik Ustavnog suda dodatno je pojasnio njihovu odluku i rješenje. Odluke Ustavnog suda su obvezujuće za sva javna i državna tijela. Naglašavamo da se prilikom izrade zakona o udomiteljstvu prvenstveno
vodilo računa o najboljem interesu djeteta, kao i da je prvenstveni adresat zakona dijete, odnosno ostale socijalno osjetljive skupine kojima se pruža usluga smještaja u udomiteljskoj obitelji. Isto tako, Zakon o udomiteljstvu donesen je većinom glasova u Hrvatskom saboru. Ustavni sud svojom odlukom nije ukinuo zakon, već je zaključio da su sudovi, odnosno druga nadležna tijela, dužna tumačiti i primjenjivati zakone u skladu s njihovim smislom i legitimnom svrhom. Ako ministarstvo zaprimi žalbu u konkretnom slučaju, kao drugostupanjsko tijelo donijet će odluku sukladno važećim propisima i odlukama. Vaš komentar, što se da iščitati zapravo iz ovog priopćenja koje je ovako umotano u ovoj birokratski riječi? Umotano je u birokratski riječnik, iščitat će se ono što sam i malo prije rekla, nebitno je. Ona više, niti ona, niti njezino ministarstvo, niti centar ne mogu postupati protivno ovakvoj odluci. Točka. Nema uopće smisla ni potrebe umotavati, nema smisla ni potrebe naglašavati što je dobro za dijete. Osjećaj vlade ministrice, ravnateljice centra su potpuno nebitni. Da zapravo mnogi govore treba voditi računa o interesu djeteta, iako svatko očito na neki svoj svjetonazorski način tumači što je interes djeteta. S druge strane, znamo da su poražavajuće statistike. Danas se protegla isto jedna formulacija od ovih koji su naravno protiv odluci Ustavnog suda, kao da ima jako malo životnih partnera koji žele udomiti djecu. Je li to točno? I mislim, s obzirom na nekakvu opću atmosferu u Hrvatskoj, jesu li životni partneri obeshrabreni da zapravo idu za tim zahtjevom prema centrima za socijalnu skrb? Pa ja bih prvo rekao da ima jako malo osoba generalno u hrvatskom društvu koje žele biti udomitelji. Znači, statistika pokazuje da broj potencijalnih udomitelja pada bez obzira na njihovu seksualnu orijentaciju. Udomiteljstvo je nešto gdje vi doslovno pružate uslugu, pomažete tom djetetu da ne bude u domu. Malo ih ima heteroseksualnih, malo ih ima homoseksualnih. Isto tako, mislim, ako ste vi LGBT osoba u Hrvatskoj i vi ćete rađe ići u posvajanje i možete posvojiti kao single osoba, ako želite imati dijete, osnovati obitelj, postajete biološki roditelj tom djetetu na papiru. Tako da je to nešto čime ljudi, ako žele postati roditelji, idu na taj način. Tako da ovo da je malo udomitelja, pa mislim da je jedan udomiteljski par, to znači jedno dijete manje u domu. Ljudima su puna usta prave zaštita djece, a nitko od tih osoba ne radi nešto konkretno da se toj djeci stvarno pomogne. Lako je pričati o toj djeci kao nekom izmišljenom segmentu koji tamo negdje postoji, ali to su stvarna djeca koja ono svaku noć provode u domu, provode u sobi sa još više djece, znači nemaju svoju sobu, dobivaju odjeću koju ne mogu birati. Sve neke stvari koje mi uzimamo zdravo za gotovo, koje za našu djecu koja žive s nama uzimamo zdravo za gotovo, ta djeca nemaju. I o tom ono što moramo konkretno pričati. Znači nema tu nekog imaginarnog zaštita djeteta. Mislim, se priča na ovaj način, kao prvo poručuje se svim jednoroditeljskim obiteljima u Hrvatskoj, znači svim razvedenim muškarcima i ženama, bez obzira na njihovu orijentaciju, da oni nisu dovoljno dobri roditelji, jer tom djetetu treba otac i majka. Što onda sa razvedenim roditeljima? Ćemo njima oduzimati djecu? Druga stvar, toj djeci u domu se poručuje bolje vama u domu nego da vas u domi muškarac žena, muškarac i žena ili tako da, ili dva muškarca, dvije žene, šta god. Znači, to je stvarno licemjerno da se tako postupa bez da se razmišlja stvarno o konkretno tome da su to djeca kojima treba pomoć, da je pet parova u Hrvatskoj, opet heteroseksualnih, homoseksualnih, biseksualnih, šta god, to je znači petero djece manje u domovima. Mislim da kao društvo, ono, pogotovo evo sada, 2020. godina, trebamo težiti tome da pomažemo toj djeci, a ne da sad raspravljamo iz nekakve teorijske pozicije šta bi toj djeci bilo. Mislim, nisu djeca eksperiment da mi na sada njima vježbamo nekakve naše ono moralne ideje ili šta god. I samo za kraj, Zakon o udomiteljstvu, vidjeli smo od bivše ministrice da je taj zakon olakšao udomiteljstvo. Je li to tako ili je zapravo na neki način otežao? Pa taj zakon je još relativno kratko u praksi i malo je zapravo udomiteljskih obitelji kroz ovih godinu dana koliko je on u primjeni i bilo u poziciji isprobati kako taj zakon u praksi djeluje. Ono što ja ovako imam neformalno, poluformalno informacije i dalje nije jednostavno. Mislim da nije taj segment zakona, mislim da nije do kraja pogođen i da tu još ima prostora za napredak, ali izmjena će sigurno i dopuna biti kako praksa pokaže, tako da. Hvala vam lijepo na gostovanju u današnjem Newsroomu na ovu temu. Nemam čemu, hvala vam. Idemo na kraću stanku, uskoro se ponovno vidimo u studiju.